ne želim živjeti s nekim ko me ne voli. Ishitreni potezi. Ja se ne mislim s njom natjecat. Želim nikom biti druga opcija. Mogu nanijeti štetu. Zvonko! Možeš bar ti biti iskren sa mnom. Reci mi, jel ti ona brani da se družiš sa mnom? A oni pomno planirani. Jesu li u selu stvarno potrebna dva liječnika? I neće mirova dok te u Zagreb ne odvede, to ti je jasno. Ponekad još i veću. Znači, to odgovara meni i vama. Upravo tako. Zlatni dvori, od ponedjeljka do srijede nakon serije Sudbina na Novoj TV.